iznosimo finalni popis izvođača koji će nastupiti na CMC 200 Slavonija Festu i CMC Partiju. Pava potpisala ekskluzivni izvođački ugovor s diskografskom kućom Croatia Records. Alfiju Kabilju dodijeljena nagrada Motovun Film Festivala za 50 godina rada na filmu. Zaplovite na moru ljubavi s Radojkom Šverko u Opatiji, Splitu i Zadru. Premijera spota za pjesmu Tragovi sudbine izvode rockeri featuring Dado Topić. CMC 200 Slavonija Fest vraća se u Slavonski Brod, a ove godine predstavljamo određene novitete. Festival se prebacuje iz tvrđave Brod na popularni Poloj, a prethodno samom CMC 200 Slavonija Festu, koji će biti održan 4. rujna, u petak 3. rujna očekuje nas CMC Party, u sklopu kojeg ćemo uživati u nizu koncerata zabavne glazbe. U petak na CMC Partiju očekuju nas nastupi grupe Magazin, Lidija Bačić-Lile, Učiteljica, Tarapana Benda i Gentlemana. Čim se ta večer u kojoj ja nastupam zove CMC Party, ja sam uvijek za party, jedva čekam tu večer i to će biti u biti moj prvi nastup na tom CMC Rock festivalu. Inače sam uvijek u Vodicama, ali drago mi je da se moja večer, ovo što sam rekla, zove CMC Party. Jel? Ja se jako veselim i veselim se ovo što će se vidjeti, kako što sam vidio po popisu, to će biti naša kolegica iz Učiteljica s kojima ćemo moći izvesti uživo naš duet Premo šanse za spas. Izvest novu pjesmu sa CMC festivala iz Vodica i veseli se što će se družiti s publikom. Nakon CMC partija u subotu 4. rujna očekuje nas peti CMC 200 Slavonija Fest, na kojem će nastupiti Zebas, Komuna, Nela, One Possible Option, Bang Bang, Fluentes, Blue Vinyl te Vinko Čemeraš i Talvi Tuli. A ovogodišnji headlineri su Opća opasnost, Atomsko sklonište te Urban and Four. Svaki nastup nam je drag, pogotovo nakon ove neke pauze koja se dogodila ne našim htjenjem, naravno. Ali da pače, svaka prilika da bend postane na pozornicu i pred publikom pocira svoj program je apsolutno velika stvar i radujemo se, naravno, pogotovo u Slavonskom Brodu. Osim CMC partija i petog CMC 200 Slavonija Festa, u Slavonskom Brodu održat će se i niz popratnih sadržaja, poput promocije diskografskih izdanja i festivalske preskonferencije, i to na raznim lokacijama u gradu. Ponekad riječi nisu dovoljne, one bljede, zaboravi slijede. Kantautorica Pava na domaćoj glazbenoj sceni predstavila se svojim prvim singlom Ponekad, a svoj glazbeni put potpisom ekskluzivnog izvođačkog ugovora sada nastavlja rame uz rame s diskografskom kućom Croatia Records. Pa znači mi zasigurno puno, jer mislim da tako ću dobiti puno prilika koje sama ne bi mogla ni s jednom drugom diskografskom kućom. Jako sam sretna i evo, jedva čeka mi se reći single da zajedno se družimo. Pa evo, upravo sada idemo u studio, snimamo demo za sljedeću pjesmu, pa šaljem nazad u Kroaciju i nadam se da će se i vama svidjeti ko imeni, pa se slušamo možda na jesen, na zimu ponovo. Novi singl zadržat će ljubavnu tematiku, a Pava će nastaviti njegovati pop glazbeni izričaj. Pa mislim da svakako ću pripadat popu i da pripadam popu, samo što imam dosta nekih možda utjecaja, bluza, soula, ali ono, neki moj džir, nadam se da će ostati prepoznatljiv kroz moje kantautorske pjesme. Glazba ju privlači još od malih nogu, a nakon završene osnovne glazbene škole u Mostaru, svoje glazbeno obrazovanje nastavila je i u srednjoj glazbenoj školi. Pišem jako dugo, samo što sam zaboravila, namjerno sam potisnula te prve pjesme koje su se dogodile, naravno, mislim, ja se nadam da su nekim ljudima odlične te prve pjesme, moje nisu bile, ali evo, taj rad se popravio. Aktivno pišem od neke 16. 17. godine i evo, stvarno uživam u tome, nadam se da će se godine samo nizati. Ponekad, kao i na dolazeće pjesme, Pava će objediniti i na svojem prvom studijskom albumu, no do tada nas očekuje još singlova u njezinom potpisu. Osmijeh mladima, ruku pod ruku. Neka cijeli ovaj svijet, još ja u suncu. S
skladatelj, dirigent, aranžer, pijanist, tekstopisac, libertista i producent, sve to Alfi Cabiljo, kojim je povodom 50. godišnjice stvaranja glazbe za filmove i serije na Motovun Film Festivalu dodijeljena nagrada 50 godina, odnosno počasno priznanje filmskim profesionalcima koji su čitavu karijeru posvetili stvaranju pokretnih slika. Među filmovima za koje je stvarao su Kužiš stari moj, Novinar, Okupacija u 26 slika, Pad Italije, Lea i Darija. A za glazbu u ostvarenjima Seljačka buna, Banović Strahinja i Neka ostane među nama dobio je Zlatne arene. Za impresivan glazbeni opus 2004. godine nagrađen je glazbenom nagradom Porin za životno djelo, a glazbu stvara i danas. Notni zapis posvećen svestranom umjetniku ne propustite pogledati ove nedjelje u 20 sati samo na CMC-u. Radojka Šverko, jedna od najnagrađivanijih pjevačica popularne glazbe, ove godine koncertima obilježava 50 godina svog velikog hita Kud plovi ovaj brod. Koncerte naziva Radojka Šverko na moru ljubavi izvešće u Opatiji 5. kolovoza, u Zadru 7. kolovoza te u Splitu 28. kolovoza, gdje je 1970. premijerno izvela pjesmu Arsena Dedića i Esada Arna Utalića. Kud plovi ovaj brod? Do srce odnosi. Podsjetimo povodom pola stoljeća ove skladbe koja se može svrstati među klasike hrvatske popularne glazbe, Croatia Records objavila je posebno EP izdanje Kud plovi ovaj brod s nekoliko verzija Radojkine uspješnice. Uz dva suvremena čitanja koje su kreirali glazbenici Jan Kinčel, Zvonimir Bajević i Arsen Ereš. 50 godina velikog hita slavili smo prošle godine, no s obzirom na to da je bila iznimno nepovoljna za organizaciju koncerata, Radojka će nastupima veliki jubilej obilježiti ove godine. Odlaziš, vidim, zovu te. Ceste bez kraja meni daleke. Nećeš mi reći razloge, šapnućeš prema zemlji, volim te. Tonem, ali neću reći, nemoj. Srca pustinja, na duši gori istina. Bila si jedina, bila si jedina. Hey! Sad idi i nek na tvoje rame anđeo sreće znak svoj stavi. I nek te vodi, i nek te čuva. Neke me tu
ceste bez kraja meni daleke. Nećeš mi reći razloge, šapnućeš prema zemlji, volim te. To nemam, neću reći nemoj.